Više od 80 izlagača iz različitih krajeva Slavonije i Baranje, a i šire, bogata gastroponuda te ostali popratni sadržaji obilježili su ovogodišnji 10. jubilarni sajam obrtništva i poduzetništva. Jednom od najvećih manifestacija u županiji Belomanastirski sajam nazvao je dožupan Osječko-baranjski Željko Kraljičak, koji je tom prigodom sajam i svečano otvorio. Ovo je 10. manifestacija, najozbiljnija do sada. Vjerujem da će sljedeće godine ovaj trg biti mali, jer će veliki broj ljudi doći upravo s pozitivnih iskustava koje su zabilježeni na ovoj manifestaciji. Na otvaranju sajma nazočnima su se obratili i Dragutin Grabrović, predsjednik Županijske obrtničke komore, Ivan Doboš, gradonačelnik Belog Manastira, te Dario Lozančić, predsjednik Baranjskog obrtničkog udruženja. Oko nas idu prijedlozi da će nas velike investicije izvesti iz krize. No, mišljenja sam da 450 aktivnih obrta u Baranji sa samo jednim zaposlenim mogu učiniti kvalitetan pomak u našoj regiji. Što se ponude tiče, ona je zaista bila šarolika, te se imalo što vidjeti. Na brojnim štandovima svoje proizvode predstavila su i mnoga obiteljska gospodarstva, poduzetnici, članovi udruga. Kako samo ime i nosi udruge Sveti križ iz Bajnog Vrha, mi smo tako i poslagali i postavili naš štand sa našim voćarima koji imaju svoju proizvodnju, a od naše vinara smo izložili ovaj put samo vino bijelo, naše autohtono iz našeg podneblja Crne šume, Baranjskog vinogorja Crna šuma iz Bajnog Vrha. To je župljanka iz naše udruge, s tim nastupamo danas. Svojom izvedbom spleta, plesa i pjesama otvorenje je i uveličalo Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo iz Belog Manastira.